Ćao ljudi, danas ću vam pokazati kako igrati League of Legends. Znači ovdje je da se ulogujete. Ako nemate account, znači kliknete ovdje sign up now. Ja ću ostaviti link u deskripciji, tu gdje možete da se ulogujete jer igrate. Znači ovdje vam je ime i ovdje password, odnosno lozinka. I znači samo ukucate lozinku i stisnete login i to će ovako se čitao. I ja ga login gone. Znači neću igrati, nego ću vam samo pokazati gdje da uđete da bi igrali i tako dalje. A pokazati kako se igra. Znači ja sada ovu čitao ovako. I ovo vam je kao, ne znam, neka početna strana. Ovdje su vam, znači najviši level je 30. level. Ja već imam jedan od 30. level, a on sam 14. Znači kad ste 30. level možete da igrate ranked, odnosno to je za 30. level. Znači ovdje možete da gledate i ovo watch now, mada nećemo sada. Ovdje su vam prijatelji. Onda idete, da bi vidjeli svoj profil, tu kliknete. Na ovo kao čuljka. Evo vam profil. Znači imam 915 experience od 1250. Onda imam 47 pobjeda, 8265 miniona i čudovište. To ću vam u sljedećoj epizodi reći šta je. Onda take down, kao killovi, assist i tako dalje. A ovo vam je ranked, znači nisam još 30. level i ne mogu da igram ranked. Onda ovo su vam rune, znači to vam povećava, imate na primjer AD rune, odnosno attack damage. I imate AP, ability power. To ću sve objasniti u sljedećoj epizodi, znači da kupujete rune. Idete na ovaj kako ovdje snijem. Malo ćemo više štavati nego obično. Sad izvinite ako budete dugo čekali. Znači objasnit ću vam sve. Evo stopirati pa dok ne učitam. I znači ovdje to možete da kupujete, znači sve možete gledati, ovo je novi skin, svaki čempion ima neki skin, pokazat ću vam. Onda evo ovdje su rune, kao što vidite, piše runes, tu uđete i evo ga. Onda imate ove rune, znači imate da birate šta hoćete. Onda ja sam samo AD rune kupio, sad trebam i AP. Kada uključam sad sve AD, onda ovo boost, dobro to neću. Champions, sa championima vi igrate, znači u igri. Znači ovo je najnoviji champion. Braum, onda Vel'Koz, Yasuo, Jinx, Aatrox, Lucian, Lissandra, Zac, Queen, Thresh. Znači super svi izgledaju. I onda najmanje koliko koštaju je za 450, pardon. Onda najskuplji su 6300, a kada su novi 7800. Onda, na primjer, meni tri najbolja čempiona su Aatrox, imam ga na 30. levelu. Onda da nađem, onda Rengar i da vidim ko još, ajde da kažemo Graves od AD Carry. Onda ovdje kucate kodove i tu možete dobijete skin, free. Evo, sad ću sad da mi čitam. Tu ukucate i samo stisnete submit
Onda Ward Skins, reći vam u sljedećoj epizodi šta su Wardovi. Znači ovako to izgleda. Onda idemo, sad ovdje opet na naš, idemo Champions. Mi radi svašta sa kompjuter. Instaliram i FIFA koju ću snimati. Iznad ovih koji imaju uzvičnik, ti su free to play i s njima možete da igrate kad hoćete. I na primjer, evo, kada hoćete nekog da uključate, stisnete na njegovu ikonicu. I evo, ovo je na primjer Justika Ratrox, njegov skin drugi. Ovako izgleda u igri. A kad kupite skin, to je za Riot poene, imate ovaj skin. Znači ovdje ga otključate i ovdje abilities idete. I možete da vidite njegove moći. Znači, ovo vam je njegovo Q. Ne znam da li će htjeti da mi čitam. Evo ga. Sad bi trebalo. Ajde. Znači sve u svemu tu možete da vidite moći kako izgledaju. Onda, a gdje da igrate, sad ću da vam pokažem. Znači idete play, ovo je s botovima, znači možete za beginnera, onda tu se Tryland, to je 3x3, ovdje je Summoner's Rift, to je 5x5, ovo je teški kao botovi, ovo su za amatere. Možete da napravite, znači možete napraviti, možete da uđete u igru i tutorials, ovdje možete da naučite kako se igra ili kao trening da odigrate jednu. A ovdje je PvP, znači tu igrate sa drugim ljudima. Znači ovdje morate budete 25. level, ovo je ranked, ovo je ako imate više od 15 šampiona i ovo je normal. I samo nisam rekao, znači još match history, ovdje gledate kako ste igrali, znači meni je sad došli match history. Evo 3-4, tu sam izašao, 7-10, 5-6, 3-2, 0-10, ovo sam trollovo igru, 8-11, naram, onda 3-2, 5-7, 12-5 i 12-12, ali bilo mi je mnogo boljih, na primjer 34-0 i tako. I nadam se da vam se svidio ovaj tutorial. I ako hoćete da se pridružite, ostavit ću vam link. I hvala što ste gledali. Like, share, subscribe. I